Ove godine služba za motrenje i obavještavanje puni 25 godina svoga rada i postojanja. Tim povodom održan je i skup u Velikoj vijećnici županijske uprave, a gdje je predstavljena povijest same službe. Ja sam bio prvi načelnik te službe kad smo je osnivali, a osnovali smo je 1991. godine u 8. mjesecu 26. 8. je počela mobilizacija i to je prvo mobiliziran županijski centar 985 tada, a poslije toga motrilačke postaje na području cijele bivše općine Slavonski Brod. Središte je bio centar otkuda, koji je imao svrhu povezivanje i osiguravanje veza i potrebnih podataka za bivše čelništvo općine Slavonski Brod, a poslije i kriznog štaba općine Slavonski Brod i za pomoć svim jedinicama civilne zaštite koje su imale vidnu ulogu u ovom bivšem našem domovinskom ratu. 1991. godine Slavonski Brod kao i ostatak zemlje našao se u najtežim danima svoje povijesti. Upravo je služba za motrenje bila ključna u održavanju veze s ostatkom Hrvatske. Njihova uloga je bila da motre u početku prije agresije sve događaje koji su se događali prije same agresije, a to znači da su pratili povlačenje konvoja i tehnike naoružanja koje su agresorske snage JNA povlačili iz vojarni koje su se predale i ispratili ih na granice da li u Bosnu i Hercegovinu ili u bivšu, odnosno u Srbiju. U samoj agresiji centar je bio ta baza koji je pratio i mogao pratiti, imaju takva sredstva da je mogao pratiti stanje napada i pratili smo stanje pomoći koja je bila neophodna za pučanstvo ovdje u Slavonskom Brodu. A svim najzaslužnijim pojedincima ove službe svečano su uručena priznanja. To su ljudi koji su bili na terenu, pratili stanje, javljali informacije s kojima smo mi raspolagali i kojima smo mi omogućili čelništvu, kriznom štabu i ostalim službama koji su bili u obrani da mogu poduzimati akcije koje su bile potrebne za to vrijeme. Prilikom dodjele priznanja župan Danijel Marušić istaknuo je njihov golem doprinos u domovinskom ratu, nedavnim kriznim situacijama poput izbjegličke krize i poplava, kao i svakodnevnim aktivnostima. Inače, broj 112 može se nazvati u bilo koje doba dana i noći, neovisno gdje se nalazili u Hrvatskoj. Telefonski poziv je besplatan, a može ga se uputiti preko svih mobilnih i fiksnih mreža i sa svih telefonskih aparata jednostavnim biranjem 112.